Dragi učenici, lijep pozdrav. S postotnim računom se koristimo svakodnevno. Uspoređujemo, računamo podatke, tražimo udio jedne veličine u odnosu na drugu i sl. U medijima se svakodnevno susrećemo s nekim postotnim veličinama. Pogledajmo tako na stranicama Državnog zavoda za statistiku Republike Hrvatske strukturu poljoprivrednih gospodarstava, čije istraživanje je napravljeno na temelju uzorka. U tablici površine korištenog poljoprivrednog zemljišta, izražene po kategorijama, uočite iznose iz 2013. u odnosu na one iz 2016. godine i potražite odgovor na sljedeća dva pitanja. Vidimo da nam je blagi pad u 2016. godini, međutim, oranice i vrtovi bilježe blagi rast. Izračunajmo za svaku kategoriju udio, odnosno postotak, u odnosu na ukupno korištenu površinu. Izračunajmo najprije za 2013. godinu. Pogledajmo da li su nam sve kategorije zbrojene, 1571. Dakle, nakon što smo to provjerili, lako sad možemo izračunati udio svake kategorije u odnosu na ukupan iznos od 1.571.000 hektara. Udio računamo tako da pojedinačne iznose podijelimo sa ukupnim iznosom i pomnožimo sa 100. Dakle, 878, 2, 618 i 73 dijelimo s 1571 i možemo zaključiti da nam je udio oranica i vrtova 55,9%, povrtnjaka 0,13%, trajnih travnjaka 39,3% i trajnih nasada 4,65%. Sada sami izračunajte za 2016. godinu i sljedeće tablice i provjerite rješenje. Ono što možemo zaključiti, isto kao što se i u iznosu u hektarima oranice i vrtovi bilježe blagi rast, vidi se da je to i u udjelu u odnosu na ukupnu količinu. Dakle, 57,15% je malo veće od 55,89%. Na isti način samostalno napravite analizu broja stoke iz sljedeće tablice. Izazov. Možete potražiti nove podatke o strukturi poljoprivrednih gospodarstava i usporediti sa onima iz 2016. godine, ili na stranicama Državnog zavoda za statistiku možete pronaći niz drugih aktualnih podataka, analizirati ih, prezentirati u razredu. To mogu biti podaci vezani uz vaše mjesto, grad, županiju i usporediti ih s nekim drugim podacima koristeći postotni račun. Primjer učinaka pandemije bolesti COVID-19 koja je obilježila 2020. godinu na primjeru iz turizmu do svibnja 2020. godine. Zaokruženi iznosi u uvodnom tekstu su određeni postoci. Pročitajte tekst i interpretirajte svaki postotak. Tako, na primjer, 96% predstavlja pad u odnosu na svibanj prethodne godine, što bi predstavljala preostala 4%. Ili zadnja dva podatka, 33,6% je turista iz Slovenije, Njemačke ih bilo 28,1%, koliko je postotak ostalih turista u svibnju 2020. godine. I desno pogledajte animaciju na kojoj se vidi da prelaskom miša preko grafičkih prikaza možete pročitati konkretne podatke za određeni mjesec. Dakle, ugodno istraživanje i pisanje malog projektnog zadatka vezanog uz postotni račun. Nadam se da sam vam pomogla. Lijep pozdrav!